kaplice krvi, pa da na pućinu sve poput rane koja ne može prestati krvariti. More ispred mene namreškano, a šum vala umirućeg na žalu poput glazbe obrštaja. Sve upućuje na dan, umire. Sjedim kao i obično za kamenim stolom, svjedokom mnogih tajni što ga je moj otac Petar dao napraviti, ne sluteći da će se sve događati na njegovim izbrazdanom licu, koliko radosti i tuge ostati. Iz dubine duše gledam kako se lomi prošlost, trgaju niti sadašnjosti, nepotrgani krke kao i moja duša, koja svu patnju poput teškog kamena kupi i nosi u sebi. I pitam se kako odjednom neizbrisivo može postati nevidljivo, a čvrste karike nesigurne i lomljive. U zraku galebovi kliktaju nad pućinom, što li to žele reći? Moj mir se odjednom za njih kao dah vjetra, moja tuga postaje dublja i vidljivija. Posljednji krik večeri, silazim u tišinu naslonjenu na njemi šapat jecaja. Teško mi se rastati od tebe, i zar baš moram? Znam da ova noć neće dati odgovor, zapisa već u mekanim pokrojima samoće, i ona će kao i prošla, kao i sutrašnja, tješiti sigurnim riješima, kao prijateljica prijatelja. I sjetih se da nas nitko ne ispunjava takvim bolom kao onaj koji nas usrećuje. Pružam ruke ka srebrnim prstima mjesečine, nježno grlo tišine zaustavilo dah nad mojom šutnjom. Ne odlazi noćas, uskrivene odaje mrak bez riječi. Slušam tu zagonetnu pućinu koja šumi poput krvi iz rana. Ogrije me noćas par jednom riječju, oteto mi stame, ponudi ključ smirenja i izli tugu u ponor bez dna. I oslobodi moju utamničenu dušu svi sumnji. U tebi je potopljeno sve blago mog postojanja. Krećem ponovo putem gdje su tvoje stope utisnute. Tražim vječno trajanje budućnosti, ljubavi i ljubavi moja. Pod svojom sinom
ali očećeš mene nagnuta nad ponistrom će u zemlju gleda koja mene hoće, a meni se ne da. Kad tepli vitar juga donese vonj umidne zemlje, dovati moju dušu da bude vazda onkraj tebe.
suze tvoje. Sad je moje srce tužno i ranjeno. Odude sa sudbine, moja duša pati. Godine mi pregazile teške noći mraka, daleke odjeke, jeke smrtnog straha. Kolike će noć proći nevinoj u tom paklu i koliko tuge utješno jednom riječju. Zar ne može reći da suza ne kane na to srce mrtvo, hladni kamen? Koliko je prošlo kratkih, lažnih sreća, obećanja danih u tim prevarama, koliko se utona pokupanog svjetla istinski je gorilo u srcu. Nevjera. Sada, dok te gledam, kako vjetar njiše, kao trav kolomi, mene nema više. Ali i u srcu suhom, bez života, ti ćeš biti prva i jedina zora. Slušam kako jeka iz mene se čuje, srce moje pod pločom šuti, samo je, a nad mojom glavom svijeća jedna gori, suza tvoja vrela, mene hladnog boli. Sve treba zaboraviti, nadati se vremenu koje
nije nigdje, a mi smo usred njega. Nekad te ne bude žao što smo gubili dan na orošenim stazama. Ostale su ipak naše stope neizbrisive za sve mjene života, pa makar i ne bi u njima. I zar moramo otvoriti oči probućenom zaboravu ako nas nađe u izgubljenom vremenu? Ako znaš, reci, ne slušaj samo svoj muk. Sutra tu sam, čuvam staze toga plaća.
će sutra. Čudan poklon ću ti dati, što ostvaruje snove, zidove ruši, noćima daje da mogu sjati. Zato dođi, ne čekaj jutra, neka tvoje danas, jučerašnje snove nađe sutra. Pisano 29. kolovoza 2014. u 07.40 na plužnom odjelu Firule Split. Ko to može znati otkud svjetla tuku i jutro prevarit i pretvorit u noć mrklu? Kada ćemo čuti vrisak iz dubine, njemi od šutnje, tiši od tišine? Koje će molitve iza usta isteći, a da uši preplašene neće čuti riječi? Hoćemo li prepoznati u pogledu nade vrijeme što nam krade život, smrti daje? Zašto plamen gasne kad je vatra jaka, a jutro pomrači prije od sumraka? Gledam tvoje oči, iz njih život teče, znam da će ti mrtvo tijelo sutra prekrit živo cvijeće. Stazi rastanka. Tražio sam te noćas u neprozirnim krajolicima prošlosti. Uronjao u sve dubine nevidljivih godina, molio sudbinu da mi vrati vrijeme u vrijeme kada su grozdovi na tvim grudima pucalo od jedrine, kada se miris nevinosti širio beskrajem vrlina, kada sam bio tamo gdje te nisam našao, a kazalike života poklapale bez dodira. Kako je vlažna ova ljetna, prohladna jesenja noć. Nebo nevidljivo presvuklo svoje mračno lice preko dijamantnog sjaja zvijezda.
Sjedim u polumračnoj sobi, uz mene Albinoni, sluša jece me duše i pretaču glazbu izvan vremena. 5 sati za ponoći tešta nije dodirnula moje budne oči, uplakan od žudnje, nezasitne i neizrecive žeđi za tvojim usnama. Noćas tražim izgubljeno vrijeme. Listam preminule godine skrivene u dubokim brazdama prošlosti i slušam kako život kapan iz uplakano lišće usnuli preza, njemi svjedokove noći bez dna. I opet zvuk gitare, careva mreža poput paučine razapeta po portu, srednja kolona okupana mjesečinom i ti, namirisana krvavim suzama onog predvečerja, kada su nam se pogledi zapleli u nerasplativo klupko ljubavi. I zar je ponovo potrebno govoriti ono što je već rečeno? Istina je, ljubav uvijek i vas zatraži nove korake postojanja i zato nikada neću prestati tihim šapatom izgovarati čarobnu moć, utkanu samo 2 riječi. Volim te, ljubavi moja. Vratio sam pogled u dubinu noći, pokušao naći svjetlo u njenim mračnim grudima. Vidio sam daleke vrhove čežnje što treperi na tvojim usnama. Okrenuo sam se zaboravljenim putima mladosti. Jaki reful je mrsio bijele cvjetove u tvojoj kosi. Čujem i sad ja sam bato i koraka na preboljeloj stazi rastanka. Biser iskapan iz lice, u meni studeni, tišina samuju, zar je sramota zaplakati? Produžila vrijeme koje sve brže teče i promiče. U meni duboki odjek prošlosti doziva godine koje su mogle biti naše, a mi smo ih i nismo uspjeli na vrijeme uhvatiti, a htjeli smo. Gledam ti lice, onaj tvoj pomalo sanjalački pogled i zagonetni smješak. Ispuštam usne na svu vrlinu zanosa koji me poput olovinog vjetra raznosi po svim trenucima koje smo zajedno proveli i onda kada se nismo vidjeli. Uranjam u sve dubine tvoje poklonjene ljubavi, u sve darove koje si nesebično poklonila i pitam se, jesam li ih ja uistinu zaslužio? Osjećam koliko sjete se rastajemo, ne želeći otići, kako je vrijeme očekivanja predugačka, trenuci
biti susreta tako kratki da se uvijek iznenadimo spoznaji kao nas upozorava da je došao trenutak za oproštajni poljubac. I sa time smo zadovoljni i zahvalni milostivosti Gospoda što nam je to priuštio. Ponovo se u meni bude godine kada sam te tražio ne znajući gdje si, u mašti provlačio misli kroz tvoju mladost, u dvokim samotnim noćima tražio tvoje zrele jagode. U meni glazba vremeni sada ozvanja refrenom da smo se ranije sreli. Ljetni mir se ulačio u pogodine, no neba noć skrivala u svojim tajnama, jesenji drhtajte šapatom mamio u svoje krilo, a skrivno zbuđenje dolazilo. Gubilo si se u njemim, užarenim očima žudnje, bespomoćna, tražeći uzdah i slatki miris ovlađene riječi ljubavi. Bezbrojne su staze pod ovim nebom raskrilnih ruku. Sam sa svom sudbinom očima na pragu zaboravine godina tražio novu žeđ postojanja u sebi. Čuj zvono noći, beskren put koji još nismo prevalili. Čujem šum unutarnjeg plamena na dnu jeke za njemjele. Onaj tko ne zna plakati, ne zna kako se rastajati, kako može boljeti bez rana, kišiti bez oblaka, peći bez vatre. A sve se dogodi u trenutku, ili mi bar tako mislimo, zaboravljajući koliko dugo već u nama tinja nostalgija, koliko je svijetne naliveno u naše raskomadane dane i godine, straha otkano u našu slobodnu i nevinu ljubav. I onda glas, pogled, još jedna suza, prva u pljusku koji će tek naići, tihi pozdrav pogledom i samoća nepregledna. Nedjelja, 10:30, sjedim između dva tamarisa, možda po prvi put shvaćam poruku pjesme, tužna je nedjelja, u meni vrije bol do potopa. Gdje si sada? Što je u tvojim mislima? Lagani majstral namrškao pučinu poput godina što si zbrastali moje lice, natopile dušu svjetom i nezrecivom željom za tobom. I ponovo se pitam zašto sudbina mora biti tako nemilosrdna u svojoj dobroti, zbog čega poklanja znajući unaprijed da će to uzeti natrag bez imalo žala zbog naše tuge i suza. Gledam osamljen kamen na žalu, gluh na sate koji se nižu poput perla, nesvjestana trajanje jutra i večeri, slijep za dane i noći i sve mjene godina života, umiranja. On stoji tu na rubu vala kao velika tišina u kojoj se čuje glas njegovog muka. I pitam se ili svjestan svog postojanja ili pomišlja da ga nema, ali tko može ući u dušu jednog kamena? Vjetar raširio svoje nemirne ruke, grane tamarisa se savijaju, tišina postala čujnija. Sjedim na mjestu tvog postojanja,
a misli se poputovalova široko samoće okružene našom ljubavi koja istodobno boli i posvećuje. Ispruži svoju nevidljivu ruku i dodirni me. Ljubavi moja, ljubavi moja, ljubavi moja. Posljednja stanica. Čujem zvijetok vlaka. U noći još jasnije. Ko drema u kupeu ustreptale mašte. I kuda neprozirne misli putuju. U istom smjeru, k istom cilju ili se vraćaju na početnu stanicu. Tko bi ga znao? Taj zvuk svaki put razgarne uspomene. Jednom napoji svjetom, drugi put nalije radošću, takvi su dolasci i polasci. Uvijek samo neko suzom, skrivenom u nevidljivom jecaju duše ili plamenu trepavice. Znam kako zvučati susreti na kolodvoru, dočeci na peronu, odlasci sa kolosijeka. Noć je, čujem šum laka. U meni ozvanja hladno odjek razglasa. Najva službenika, brzi vlak iza dolazi na peron broj. I želja za sretan put. Je slika neponovljiva. Ili putuješ ili dolaziš, uvijek je ista i drugačija. Pogled ispunjen čežnjom, nadojen svjetom, prožet tugom, naliven kapim ili osmijehom. Ovisi. Pogled kojeg možemo samo mi osjetiti i ruke naše drhtave vjeznice lagano neprimetno podignute do usnica, polubac led lepti između dva kolosijeka tvojih i mojih usana. Kako bi želio ostati uz tebe. Čujem klopotanje vlaka sve bliže, sve jasnije, zeleno svjetlo prolaza u punom sjaju. Zar nije to rano za rastanak? Mi tvoju mnoštvu, sami. Noća sam jedini putnik na kolodvoru. Dočekujem i putujem. Tko će me dočekati? Tko reći s Bogom? Kako je teško kada nema drage ruke za pozdrav. Vlak ulazi u stanicu, moju životnu posljednju. Nema razglasa. Grobna tišina prodire do kosti. Njem odjek tuge para nebesko odredište. Zakasnila si na ispraćaj. Zar je baš noćas morao doći na vrijeme? Sve smo jedno drugom rekli što se moglo reći. Svud oko nas razasute potrošene riječi. Samo jedna prešućena ugasniti neće. Ona kao prvi puta ponovo zapeče. Zbogom, zbogom, ti ćeš vlakom, ja ću brodom. Zbogom.
odmah ožive drage, blijede sjene. I jutro su oči lile slane kiše, mrtvi su zauvijek, al u nama žive. Imena će naša vrijeme izbrisati, korak zaborava preko mrtvih pasti. Osjećao sve prekobrne misli, nezreciju zebnju. Što će biti s tobom? Jesmo li uhvatili vrijeme, na vrijeme, ili je poput leda iskliznuli iz naših dohvata? Ne, nismo gubili nadu u tom trenutku nespokoja. Vjerili smo u život sutrašnjice. I sada, dok pokušavamo zaustaviti korak u žurbanih sati, moje misli poput zlatnog kruga te okružuju. Ne, nisi sama. Možda ti se tako učinilo dok si stajala na bespomoćnim vratima dna, ali uz tebe sam. Vratio sam sve dane i godine u samo jedan trenutak. Zar vječnost može biti duža od njega? Tvoj pogled začuđeni njem, dobre riječi što snivaju beskrajne dubine naših pogleda, pune pitanja. I taj odjek začuđene šutnje bez glasa, što će biti sutra. Noć se potiho spuštila na moje neizrečene misli. Sjeverac je drhtao na vrelini ugranih njedara, u krošnji stare lipe, pije ptica budilica. U meni nada ustreptala će odgovor, daj da te ugrijem tijelo. Vrijeme se zaustavilo na stepenicama sjećanja i sve je opet bilo kao prvi put. Zar je to nemoguće? Sve dublje na dnu tog ponora, crno vrijeme kuca, a u zori sumrak poput jutra rudi, daleke su želje na dohvat blizine, ali je blizina dalja od daljine. U grudima tame svjetiljka se pali, noć se rasplamsala, vrijeme umor svlada. Lutam kroz noć gluho i sanjam o tebi i ne znam kud hodam, kad tuzi ili sreći. Čujem šapat noći, tih odjek muka, u crnom kaputu za mog koraka. Njemi glas me zove, ja ga ne poznajem, i nudi mi sebe, sve mi svoje daje. Kako je teško biti, gdje ne možeš bit, stati na vrelu sreće, tugu piti. I zašto nam vrijeme nudi usta gladna, kad je život trenutak samota.
a misli ko kapi niz lice nam klize, dok se zrnca sata svome kraju bliže. Poput sjene drugim putem gazila uz mene.